Svi koji su do sad čuli moj novi CD, govore da će biti jako, jako uspješan i popularan. Kupit ću nam sat, to je pjesma koja je već hit. Ali ja ipak pjevam još uvijek samo na terasi svoje obitelji i svojim prijateljima kad mi dođu na večer. Ja sam se cijepio. Cijepite se vi, molim vas, da možemo zajedno ponovo uživati u dobroj muzici. Misli na druge. Cijepi se.